ako neće više nitko, ovdje sada dajem riječ zastupnici Tomašić, da vam se ona obrati i onda vaša pitanja, streljana, slobodno. Evo, hvala lijepo, vrlo kratko, prvo o sebi nešto. Ja sam otišla u Kanadu kad sam imala 15 godina, dakle završila osnovnu školu. Otišla u Kanadu završila srednju školu, završila policijski fakultet, školovala se za detektiva inspektora, to sam radila na kraju. Zato meni je sve kratko. Ja nisam tipični političar da mogu pričati pola sata o ničemu. Ja sam tako učila, da kažem, samo ono što je važno. 90. sam se vratila, bila sam šefica osiguranja predsjednika Tuđmana u Banjskim dvorima. 98. vratili smo se svi, cijela moja obitelj, živimo na otoku Korčuli. I naravno, kad god pričamo o politici, bilo što počinjemo od onih Korčulana, počinjemo od ljudi koji zapravo nemaju pojma što se događa. Isto kao i puno ljudi u malim mjestima. Možda u veličim gradovima, možda ljudi znaju jer komuniciraju češće. Evo, na otoku Korčuli još uvijek nitko ne zna što se događa u Europskoj uniji, zašto smo mi u Europskoj uniji. Da li će oni moći prodavati maslinovo ulje, da li će moći prodavati vino. Pazite, to su ljudi koji nemaju internet, to su ljudi koji nemaju ni kompjuter više u kući, to su stariji ljudi, jer mladi napuštaju, mladi kad završe fakultet u Splitu ili u Zagrebu i ostaju. I otoci polako izumiru. I sada meni je isto jedan, ajmo reći da sam ja sebi sama zadala zadatak da pokušamo nešto na otocima napraviti da mladi ostaju. I to je problem, ova reklama, meni je to zapravo kao za nekakav film, nekakav američki action movie dolazi i oni sad imaju reklamu, to je meni čisto to. Nećete ni jednu kumicu sa ovim privući izađe na izbore, još će se više zapravo uplašiti. Tako da sve što se radi uopće se ne prilagođava malim državama, nego upravo, ja čak imam osjećaj da oni žele od Europske unije napraviti jednog dana sjedinjenu europske države, kao na pogledu na Ameriku, i to svi socijalisti žele. To su socijalisti već u parlamentu rekli, da oni žele napraviti Europu da izgleda nešto kao Amerika. Znači, jedan jezik, jedna nacija, jedna država. Vi kad u Ameriku idete, vi već znate da ćete govoriti engleski, vi već znate da idete u Ameriku, da ćete biti Amerikanac. U Europskoj uniji ja se nikad ne želim odreći ni hrvatskog jezika, ni hrvatskog državljanstva, ni hrvatske nacije. Nema šanse. Tako su i većina ovih malih zemalja. Ali, nažalost, moram priznati, tu je Engleska, Njemačka i Francuska, ipak se oni nekako dogovaraju. Mi mali, ako hoćemo nešto postići, ako želimo da nekakav amandman prođe, nešto u zakonu, nešto što je dobro za Hrvatsku, onda mi moramo ići okolo, moliti ove male države da nas podrže, da dignu ruku za taj amandman. Znači, mi jesmo ovdje u klubovima, to je zapravo isto kao kad gledate naš sabor ovdje, vi imate zastupnike iz 10 izbornih jedinica plus 1, plus 2 zapravo, plus manjina, ali oni svi sjede, SDP sjedi skupa, znači nije važno tko je iz koje izborne jedinice, nego stranke. Znači, klubovi sjede svi skupa, tako vam je Europska unija. Par puta, već kad smo glasovali, ja sam mogla izlobirati kod svoje grupe ECR da nešto podrže mene što sam govorila ili da podrže kad je bilo ovo za vize. Tako može se lobirati, samo ima puno posla, puno se radi, ali nažalost malo učinka. Nažalost, nisam baš sretna koliko mi možemo postići u toj državi. A zapravo ta država odlučuje o našim životima. Ja se nadam da ćemo možda sad nakon sljedećih izbora da će biti malo drugačije, da će se male države probuditi, jer nažalost u parlamentu je isto svatko gleda svoju trenutačnu nekakvu dobit. Niko ne gleda u budućnost, nitko ne gleda što će se dogoditi na kraju ili što može se dogoditi za 5 godina prema čemu radimo. Nego daj mi sada ovo što meni treba u mojoj državici ovaj čas, a sutra me ne zanima. Na taj način biti će teško raditi, ali opet kažem, bolje i to nego sjediti doma. Možemo mi sjediti doma i reći, ja ne mogu ništa, što ću. Ili za super rukavi i barem nešto učiniti, kažeš, dobro, ja sam došla tamo, želim nešto napraviti. Mi imamo ove committees odbore, ja sam u odboru za work and social affairs i za corruption, money laundering, people trafficking. Taj odbor završava sada, ali kroz taj odbor, za corruption, većinom je pričala o talijanskoj mafiji.
Mislim, to je cijeli odbor, u cijelom svijetu je korupcija i trgovanje ljudima, ali pričalo se najviše o talijanskoj mafiji. I onda mi mislimo da je kod nas loše, mi mislimo da je kod nas nekakva veza. Pazite, mi smo imali profesora koji je radio studiju. Taj profesor je napravio studiju gdje, ja mislim, osnovnoškolci bi mogli mu protivriječiti o money laundering, people trafficking i tako. I kad sam se ja njemu usprotivila, jer hvala Bogu, o tome baš znam puno, on je promijenio temu i pokušao je meni smijati. Pokušao je meni da ja ne znam što radim, kaže ja sam 16 godina ipak radila, taj posao znam o čemu se radi. Profesor je jednostavno promijenio temu, otišao dalje. Kad sam se ja požalila ovima iz odbora, kažu, valjda profesor zna što radi jer mi ga skupo plaćamo. Tako da nemojte misliti da je to ništa bolje, isto vam je. Čak nekad osjećam da je ovo Europa, a da je ono Balkan, vjerujte mi. Nekad se točno tako osjećam, jer nije ni tamo sve. Nama kompjuter padne, ne možemo ga upaliti, po 2 dana mi moramo čekati nekoga. Ili dođe vam jedan, struju dovede, drugi dovede za telefon, treći treba doći za kompjuter, a četvrti treba doći za internet ili nešto. I svaki put to morate potpisivati i tražiti nekoga da vam dođe. Tako, nismo mi ispodnji, nisu oni nekakvi nadljudi, a mi smo jadni, obični seljačine. Dobro, u puno stvari mi smo pametniji od njih, naši mladi su školovani od njih, samo mi uvijek osjećamo ili patimo od nekakvog osjećaja manje vrijednosti. Ali evo sad vi ćete isto dokazati tamo kad idete i baš mi je drago, baš ću pratiti da vidim, ne znam hoće biti kako natjecanje. Hoće, bit će natjecanje 19 država, ali neće se oni natjecati kao Zagrebačka škola, nego će biti podijeljeni u različite grupe, odbore isto tako i onda sad koja grupa odnese pobjedu u tom natjecanju. Dakle, neće oni sami kao druga gimnazija, kao što su na tom prednatjecanju bili, nego će biti podijeljeni sa ostalim školama iz ostalih država. Jedva čekam da vidim kako ide, ja vjerujem da će Hrvati biti jako, ako ne prvo, ali visoko, ali ja vjerujem možda čak i prvo mjesto, jer previše su ovi drugi drže do sebe jako. Što se tiče odbora, odbori traju od 8:30 do 12:30, onda je prekid, onda opet od 15 do ne znam kad. I meni se to sviđa, zapravo jer na odborima se sve radi. Kod nas u Saboru ovdje imate odbor koji traje možda sat i pol. I puno toga nećete reći na tome odboru jer ćete isto to reći kad se govori o tome zakonu. A zapravo tamo na odborima sve što treba reći o prijedlogu zakona, toga govori se na odborima. Znači u parlamentu je samo formalno izglasavanje. I to mi je puno bolje, kažem, nego ovdje što je. I dođe svako do izražaja, ima svako pravo na svoje mišljenje, ali na kraju je opet ovisi od broja. Što se tiče zasjedanja parlamenta, vi znate dobro, možda bolje nego ja jer ste više to studirali, da parlament zasjeda u Strasbourgu. To jako puno košta, jer kad se ide iz Brisela u Strasbourg, idu tajnice, znači asistenti, prenose se svi papiri koji vam trebaju, ide se vlakom, njima se isto asistentima se plaća i hotel, i dnevnice, plaćaju se prijevoz naravno nama svima, tako da smo se mi već svi bunili zašto ne bi se bilo ili u Strasbourgu ili u Briselu, ali da bude na jednom mjestu, ali i Francuska ne da. Francuska to ipak njima puno znači zato što je to ipak tamo kao svakog mjeseca nekakav turistički boom. Jer hoteli su negdje oko 62-65 euro. Kad parlament zasjeda, nemate hotela ispod 150 euro. Dok zasjeda. Opet za vikendom imate po 62 eura, po 50 eura apartmana. Znači to je ipak nekakva zarada svaki mjesec nema. I ja mislim isto da je to čisto gubljenje vremena i gubljenje novaca putovati ovam onamo. Parlament zasjeda ujutro od 9 do navečer, nekad smo znali ostati do iza pola noći, sve ovisi, ali ne sjede svi u parlamentu. U parlament svi trebaju doći samo kad je glasovanje. Samo tada morate sjediti, a inače sjedite kad je vaš odbor ili ako je kad je ono u kojem ste odboru vi ili kad želite javiti se na nešto drugo, kad vam nešto smeta doista i želite predložiti nešto ili imate onaj catch the eye. To je znači imate bijeli komad papira kad se govori o nekom zakonu, onda imate, kad ne možete govoriti u ime kluba, a samo da vam kažem,
Kod nas ovdje svaki predstavnik kluba govori 15 minuta u Hrvatskoj, a pojedinačno svako govori po 10 minuta. I sad zamislite, kad imate u klubu, ne znam, 50 ljudi, i onda predstavnik vašeg kluba govori 15 minuta, onda svi pojedinačno po 10 minuta. Tamo to nije. Tamo je, znači, vi dobijete o nekakvom zakonu, se priča, ne znam, sve skupa oni odrede da će se o tom zakonu govoriti 2 sata. Sad se to dijeli na grupe. Znači, najviše ide po minutama, koliko u 2 sata minuta, i onda, na primjer, ECR dobije 10 minuta. I sad, onaj tko je iz toga odbora dobije da govori 4-5 minuta, a mi drugi po minutu. Sad zamislite koliko se u minutu može reći. Znači, morate napisati svoj govor i onda gledati na sat i onda skraćivati dok ne dođe do 1 minuta. I oni imaju minutu, evo baš ravnatelj oni će imati 1 minutu za predstaviti sebe, svoju školu, svoju državu, grad, otkud dolaze isto. Znači, to je taj drill. Da, onda je najbolje. Ja sam napravila grešku. Prvi puta, pošto meni engleski ide malo bolje, ja sam prvi puta sve to napisala na engleski, onda sam prevela na hrvatski i čitala sam hrvatski, mislila sam na engleski. I nije bilo dobro, ali poslije sam skužila gdje sam pogriješila, naravno, i sada po 5-6 puta čitam, onda izbacimo ovu riječ, ova baš ne bi trebala, idemo neku kraću umjesto duže, ali opet, i to je dobro zato što ostavi efekat jedan. Jer ako govorite i stvarno oni čuju što vi imate reći, jer u minutu ako želite, možete vi reći ono glavno. Ali ima puno njih koji trebaju uvod, pa glavno, pa nekako objašnjenje na kraju, nije dobro. Znači, lupite i odmah direktno što mislite i gotovo. Tako da, što je Mate rekao isto, ja vam preporučam da se jako dobro informirate. Ja nisam nikad preporučivala svoju stranu. Gledajte gdje hoćete, ali mladi, uhvatite se politike. Vi imate političke dinosaure koji 23 godine sjede u politici, nisu ništa napravili. Jedini način da ćete se vi njih riješiti ako vi dođete na njihovo mjesto. Znači, ja znam netko ne voli politiku, ali morat ćete. Tamo gdje imate osjećaj, gdje imate vaš svjetonazor, bilo što, ali ovo je vaša budućnost, nije naša. Moja budućnost je već osigurana, ja mogu sjediti doma bez problema. Ali ja sam djecu dovela iz Kanade u ovu državu. Koliko su mi već puta djeca rekla, zašto se nas ovdje dovela? Znači, vi mladi, nemojte dopustiti da ovi koji su već 30 godina u nekakvoj politici, još iz one stare države, odlučuju o vašoj budućnosti, jer oni ne znaju što je vaša budućnost. Ja ne mogu razmišljati na isti način kao vi sad što razmišljate. Vi razmišljate, morate završiti sada srednju, pa faks, pa jednog dana se udati ili oženiti, pa ima djecu, pa dječji vrtići, pa škole. Ja ne moram o tome razmišljati. I zašto bi onda ja odlučivala za vas? Ali vi svojom neaktivnošću, mislim vi, kad kažem vi, mislim na sve mlade, neaktivnošću puštate ove starije da ostanu i više već ne znaju što govore i što rade. Znači, ovo je vaša država, vi trebate upravljati njome, a ne dopustiti ovima da su ovdje kod nas sada omogućeno da se iz Sabora ide na groblje. Nažalost, to je tako, jer ljudi ostaju, ali više ne znaju, izgubili su osjećaj za realnost, za stvarnost, za današnjicu, a kamoli da razmišljaju o budućnosti. Znači, vaša je država, budite ponosni što ste Hrvati, jer vjerujte mi, ovi vani. Svaki puta što više idem, sve sam više ponosnija da sam Hrvatica, evo da tako završi.